su inicijativu za povjerenstvo za COVID? U zadnje vrijeme u medijskom prostoru primjećujem jedan lažni spin da oko pouka iz COVID pandemije nisam uspio nametnuti tu stavku u vladin program. To je laž. Dakle, u vladinom programu na stranici 16 točno piše da se treba izvući pouke iz iskustva sa pandemijom i da su nastale određene negativne posljedice. Dakle, nova vlada je svjesna toga i ja ću na sebe preuzeti obvezu da i dalje preispitujem za mene sporne stvari i oko trošenja novaca, uzaludno i slično. Dakle, mislim da ova priča ide dalje, a MOST i ovo što iznose je čisto, rekao bi, politikanstvo. Dakle, nikad u ovoj dvorani kad sam najavio svoje zahtjeve nisam spominjao istražno povjerenstvo. To oni meni stavljaju u usta. Da se preispitaju odluke koje su izazvale negativne posljedice i ta stavka je ušla u vladin program. Mislim da tražili vladinu. Pa ja sam tražio da se preispitaju stvari, mi možemo razgovarati o formi, ali mislim da ovo što se sad nameće daleko je od korektnog ponašanja, mogu se s time isto nositi, ali podsjetio bi kolege i našu jednu inicijativu vezano za petokraku, crvenu zvijezdu, odbili su to potpisati, ne znam iz kojih razloga, dok smo bili zajedno u oporbi. Prema tome, moja savjest je čista. A ko bi to po vama trebao? Pa, prije svega, ljudi koji se bave javnim zdravstvom, dakle, imat ćemo, nadam se, i razumijevanje u Ministarstvu zdravstva. Dakle, više puta sam razgovarao sa ministrom Berošom o ovoj temi i pokazao je razumijevanje, tako da zna moje namjere, tu se radi o istini na koju javnost ima pravo i ja ću ustrajati na tome. Pa to ćemo vidjeti, kažem, ali imamo svoje sad mogućnosti kao koalicijski partner i moja poruka je da nećemo odustati od nekih važnih tema. Dakle, vjerujete da bi ministar Beroš dovodio u pitanje odluke koje je donosio? Gledajte, ja mislim da je svjestan da su određene negativne posljedice nastale. Spominje se po zdravlju, mentalnom zdravlju mladih ljudi svakako. Dakle, svjestan je da je ovo i dalje, rekao bi, aktualna tema i u mnogim zemljama, ne samo kod nas.